tu jednu tajnu koja čeka sve oni koji budu na koncertu, ali ima li nekih gostiju koje već sada možemo najaviti? Ima. Prva je klapa Iskon, splitska klapa Iskon koja je obradila moju pjesmu Dobra večer prijatelji, nema dugo, i ta pjesma je sada, možemo opet reći, opet hit. Sljedeći gost na mom koncertu bit će moj sin Marko, kojega smo malo prije vidjeli u prilogu. On će pjevati pjesmu iz moje grupe Metak, Da mi je biti morski pas. A ja ću ga prati na bubnjevima. I zadnja gošća je jedna zanimljiva gošća, meni je zanimljiva, Jasna Zlokić. Ona je žena zlatnoga glasa, sjajnih pjesama. Biće mi veliko zadovoljstvo da ta dama, pjevačka diva naša, bude meni gošća na koncertu i ja je ovom prigodom pozdravljam. Pa možeš ju pozdraviti. Jasna, pođi nam u studiju In Magazina. Evo je. Al te ishvali ovaj matko. A gdje si matko duš? Evo me dušo. Uzrak, uzrak. Evo. Drago mi je da si mi tu. Dobro mi došla. Jasna, zapravo matko je tebi svirao tvoje prve singlice. Je. Bubanj. Matko je odsvirao moju debitantsku pjesmu za splitski festival Ina Nana. I single koji je bio zapravo i single na drugoj strani, jeli, single sa Nina Nana i Krugovi na vodi. Da. Sve je napisao Zdenko Runjić, a tekst je Fiamengo, Jakša Fiamengo, dakle dva velikana. I to je moj matko svira bubnjeve. I to jako dobro se je odsvira. To moram pitati jasno, kakav je matko bubnjar? Odličan, to morate čuti te dvije pjesme Nina Nana i da čujete kakvi je to sound. Napravio se, sjećam se dobro te tvoje pjesme. I Damir Krstičević iz Metka. Mirko Krstičević. Mirko Krstičević je napravio aranžman. Sjećam se da sam je napravio jedan prelaz na bubnjevima, onako u stilu grupe Genesis, Phil Collins. Da. A to je aranžman meni predivan. Evo, vi ćete 29. imati duet u Lisinskom, zar ne? Te čujemo. Mi se žud svitli put. Eto, prilike da ti kažem da obnoviš tu pjesmu. Mi se žud svitli put, a zvijezde sne... Kako ono sam morala zaboraviti? A zvijezde sne... Dobro. Nemojte reći, Jasna, da niste dobili upozorenje odmah ovdje.